Do kraja dana oblačnost će se proširiti na celu zemlju uslovljavajući padavine. Na snazi je naranđasti stepen upozorenja. U većini mesta očekuje se 30 litara kiše po metru kvadratnom. Najtoplije na istoku zemlje s temperaturom do 26 stepeni. Od sutra svežije u celoj zemlji. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, na oblačenje s kišom, pljuskovima, grmljavinom, padom temperature i jakim severozapadnim vetrom, do kraja dana proširit će se na celu zemlju. Najviša dnevna temperatura od 16 stepeni na severozapadu do 26 na istoku zemlje.